Dobrodošli poštovani, vrijeme za vijesti. Zbog globalnog zagrijavanja i rastuće urbanizacije, gradovi postaju sve osjetljiviji na brojne opasnosti kao što su prekomjerno zagrijavanje i povećano zagađenje, što uzrokuje zabrinutost za zdravlje i dobrobit lokalnog stanovništva. No, dobra je vijest da zahvati u gradskoj infrastrukturi, posebno na zelenilu, mogu ublažiti negativne učinke. Urbano zelenjavanje smatra se glavnom strategijom za održavanje modernih gradova, hladnima i ugodnima, a u Osijeku se tim pitanjem bavi niz stručnjaka koji ove sezone organiziraju i koordiniraju pristup sadnje od jesenske, kada su sađena stabla, do proljetne, kad na red dolaze uz ostalo i gredice, koje se nipošto ne smiju podcijeniti. Unikom sprema sadnju desetaka cvjetnih gredica koje su u prirodni klima uređaj jer pomažu u snižavanju temperature i gradskih površina. Prema podacima praćenja gospodarenja otpadom u Hrvatskoj su tijekom jedne dekade količine otpadnog mulja iz uređaja za pročišćavanje otpadnih voda porasle za skoro 40%. Javio se i dodatni problem jer zbog europskih normi pravila mulj se više ne smije odvoziti na deponije ni poljoprivredne površine. U Županijskoj komori Osijek održan je skup upravo o problematici mulja s uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Osječki Unikom krenuo je u projekt gradnje postrojenja za zbrinjavanje mulja, a plan je jednog dana miješati mulj i biootpad za kompost treće klase. No tu komplikacijama još nije kraj. Na potezu je Ministarstvo poljoprivrede koje mora izraditi pravilnik koji će mulj tretirati kao poboljšivač tla, a ne gnojivo, koje je kao takvo po europskim unijskim pravilima zabranjeno. Prema nekim podacima, svaka treća žena tijekom života doživi fizičko nasilje, što je oko 1,5 milijarda njih, a u svemu iznimka nije ni Hrvatska. Kampanjom Milijarda ustaje nastoji se stoga podići svijest javnosti o prevenciji takvog nasilja. Radi se o globalnom plesnoj kampanji koju je pokrenuo UN, a tradicionalno se već godinama održava i u Osijeku. U sklopu nacionalnog preventivnog projekta Živim život bez nasilja, Policijska uprava Osječko-baranjska već 10. godinu sudjeluje u ovoj kampanji. Rasplesanim policijskim službenicima pridružili su se i članovi i članice nekoliko osječkih plesnih studija, Gradskog društva Crvenog križa, učenici učeničkih domova i srednjih škola sa područja grada. Pepelnicom, odnosno čistom srijedom, počela je korizma priprema za najveći kršćanski blagdan Uskrs. Korizmeno razdoblje za katoličke vjernike obilježavaju molitva, post, slušanje i čitanje Božje riječi, ispovjed, pobožnost i odricanje. Upravo je to odricanje s vremenom prešlo iz religijskog u svjetovni običaj, pa se ljudi odriču raznih poruka, što je dobro. No, dobro je i znati i što bi se trebalo kriti iza odricanja. A to bi prvenstveno trebalo biti djelo nesebičnosti i poniznosti pred Bogom, poručuje župnik župe Svetih Petra i Pavla u Osijeku, časni Matej Glavica. Stoga bismo u središte odricanja trebali staviti naše odnose s drugim ljudima, naročito potrebitima, i pokušati učiniti tuđi ili zajednički život s nekom osobom ljepšim i ugodnim. Ono što pak nije u kršćanskom duhu je odricanje u kojem se priča na sva zvona, jer bit je u vezi čovjeka s Bogom, a Bog sve vidi i sve zna, pa tako i za našu žrtvu, zaključuje ovom prilikom velečasni Glavica. Sport. U osmom kolu Menza lige odbojkaši Osječke Murske poraženi su rezultatom 3-0 od Merkur Maribora 25-12, 25-15, 25-23 u zadnjem setu. Trener Bogdanović je u ovom dvoboju dao priliku mladim Mursašima koji su pružili dobar otpor trenutno prvoplasiranoj momčadi regionalne lige. Mursaši su inače u ovoj ligi trenutno na začelju, bez pobjede i sa samo jednim osvojenim bodom, a priliku za nove bodove imaju već danas kad je na rasporedu posljednja utakmica ovogodišnjoj Mevzi protiv Ribola Kaštele na gostujućem parketu. Nakon povratka iz Dalmacije, Mursa Osijek posvetit će se isključivo domaćim obvezama. U nedjelju u okviru 16. superligaškog kola u gradski vrt stiže Sisak. Vrijeme sutra, ujutro ponegdje kratkotrajna magla, a potom pretežno sunčano. Vjetar će na istoku sredinom dana biti umjeren jugoistočni. Jutarnja temperatura pak kretat će se na istoku od 2 Celzijeva stupnja, a dnevna do najviše 15 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, budite s nama i u Dnevniku. Ugodan nastavak popodneva.